nema veće sreće zadovoljstva kad vidiš da toliki put dolazi zbog ulica, znači da u ulicama postoji život, postoji budućnost. I ja bih se zahvalio članovima vlade i skupštine Brčkog distrikta. Njihova nazočnost ovdje nama jako puno znači, kako u moralnom, tako i svakom drugom smislu. To je odgovornost za vlastiti narod. To je solidarnost sa vlastitim narodom. Ja im se doista najsrdačnije u svoje ime i u ime organizacijog odbora zahvaljujem. A sad bih pozdravio također svog i vaših prijatelja, našeg bosanskog Hrvata iz Kotor Varoši, gospodina Ivana Zebu, koji je predstavnik Ministarstva vanjskih poslova Republike Hrvatske. I on je, kako zbog mene, naravno tako i zbog vas ovdje. Zahvalio se članovima organizacijog odbora, ljudima koji su danima radili ovdje, da bi vama bilo, vama i nama bilo ovako ugodno kako je, nadam se danas, tu. To su ljudi koji su došli kako iz Njemačke, Austrije, tako i iz drugih dijelova Europe. I bilo bi doista nekorektno da im se ne zahvali na najbolji i najsrdačniji način. Ove godine mi organiziramo ovu feštu na ovakav način. Sljedeće godine, ja se nadam da će to već postati tradicionalna fešta, jel, na Spasov dan, a organizirat ćemo i takmičenje u sportskim aktivnostima, tako da već sada možete računati ekipe za sljedeće Spasovo. To će sigurno biti poznatne nagrade i bit će svakako motiva da budete ovdje nazočni. Prilikom organizacije ove fešte, tako bilo je jako puno skeptika, također prilikom povratka u same ulice, uvijek je bilo onih negativaca koji su mislili da ovdje neće biti života, da ovdje neće biti budućnosti. Gradili su svoju neku budućnost tamo preko Save, naravno, draga nama je Hrvatska, ali kako za mene, tako vjerujem i za vas, sunce nigdje ne bolje i ljepše ne sija nego ovdje u našim lijepim ulicama. Ja vas najsrdačnije pozdravio, želeć vam ugodan boravak u našem mjestu, pa da se dogodne ponovno vidimo, nadam se, još u većem broju. Budite lijepi pozdravi, osjećajte se ugodno. Hvala najljepša. Dragi naši uličani, naši župljani i svi naši gosti, sve vas lijepo pozdravljam i svima se vama zahvaljujem što ste odvojili svoje drago vrijeme i došli danas ovdje na ulice. Došli ovdje da proslavimo Spasovo, da podržite ono što su naši očevi, djedovi, pradjedovi ostavili nama. Običaj je da kad slavimo naše mise, kako mi zovemo ovdje, to pozovemo svoje gosti. Vrijeme je se, znamo svi, promijenilo je se zbog više okolnosti, promijenilo je se zbog rata, a i zbog nekog novog vremena. Došlo je vrijeme da putujemo po svijetu i da ne budemo stalno u svojim kućama. Mnogo nas ima koji u svojim kućama ne živimo, ali kad dođemo ovdje, onda u ovim našim kućama one su prazne. Naravno, možemo mi nabaviti nešto da pozovemo goste, ali nije to to. Ali bio je običaj prije, kad pozovemo goste na ručak, onda da se iziđemo, da igramo kolo i da se zabavljamo. Ali u posljednjim godinama to i tako nije vrijeme i tako nismo činili. Ali bolje je posle misli da se družimo i da još vidimo jedni druge koji smo poželili, koji u dugo godina nismo vidjeli. Ja se zahvaljujem odboru koji je organizirao, koji su krenuli iz Beča pa su zvali, kaže, trebamo se evo ovako naći i krenuti na ovaj način. Mislim da je ovo dobro i već su drugi koji su govorili, Mato, Petar, da to bude tradicija, da to bude i na drugim mjestima, ne samo ovdje, da se možemo družiti. Istina, ne trebamo se, mi danas mnogi živimo u svijetu, živimo u Europi, živimo po nekim gradovima i ja imam običaj, kad se negdje obraćam bilo gdje i govorim, prvo je moje što kažem, da sam ja rođen u ulicama i u Vrčkom i onda govorim o poslu, o biznesu, onome što trebam govoriti. I kažem kad idem prema Posavini, kad idem prema Brčkom, da li to bilo u Gunji prema Brčkom ili u Županji prema Orašu, kad prilazim preko Save, da mi je tada srce lakše radi jer zato što idem kući, a nadam se da ste mnogi takvi i da svi idemo kući i da svi volimo svoju grudu.
i dođite nam opet. I hvala na strpljenju.